Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji. Kličimo zajedno s blaženom djevicom Marijom. Veliča duša moja Gospodina. Kliče duh moj u Bogu, mome spasitelju. Što pogleda na neznatnost službenice svoje. Od sad će me evo sinaršta zvati blaženom. Jer velika mi dijela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova. Nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje. Rasprši oholice umišljene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Dragi svi, Oratorij Aleksandrina da Kosta vam svima od srca želi radostan i blagoslovljen Božić. Riječ je tijelom postala. Stoga poklonimo se zajedno našem Spasitelju i prinesimo mu darove naših srca. Neka naša srca ovoga Božića budu njegove jasle. I neka njegova ljubav ispuni vaše domove. Radimo se jer svjetlo istinsko što prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Neka vas prati moćan zagovor blažene Marije pomoćnice kršćanstva.